Stoji na mjestu, pogotovo što sve ono što smo radili u interesu. Evo, jako je lijepo, moram priznati koliko ljudi se brine o nama, zovu, žele pomoći. Naši kolege sa škole su se pokušavali isto nešto organizirati, pa su evo pokrenuli ovakvu jednu kampanju, crowdfunding kampanju. Osnovali su jedan tim koji će oko toga brinuti i evo, zamislili su da taj početak bude na ovaj način da naši učenici iz razrušene škole nešto odsvire. Kampanju zajedno za glazbenu pokreću učitelji glazbene škole i trenalotke s ciljem da se što prije sagradi zgrada škole u Sisku i obnovi zgrada područne škole u Petrinji. Nakon razornog potresa glazba je postala beskućnik u Sisku. Pjesma više nema gdje stanovati. Stotine učenika i učitelja ostali su bez kuće ljubavi. Nakon potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji glazba više nema svoje mjesto. Zgrada je imala jednu od najljepših dvorana u Hrvatskoj s najboljom akustikom i s vrhunskim koncertnim klavirom marke Steinway. Doživjeti prvu simpatiju i ljubav kroz pjesmu, muziku i stih, a za one veći životni poziv neprocjenjivo je. Neki od maturanata škole danas su učitelji u toj istoj školi. Mi, učitelji, nastavnici i profesori glazbe, smo jedinstveni.